Dolazi to vrijeme kada se mora vratiti iz neke epske forme koja je zloupotrebljena, da je predsjednik u stvari izabran da bude vođa jednog naroda. Mislim da to moramo da ostavimo iza sebe. Ni vođa, ni gospodar, nego iskreno neko ko je svjestan činjenice koga predstavlja. Narod koji nije ni super bogat, koji duhom nije siromašan, narod koji je zaslužio da dobije nekoga u koga ima povjerenja.